Još jedan put lijepi pozdrav, dobar dan. Za vrijeme ove 4 godine mandata premijera Andreja Plenkovića razvili smo nekoliko različitih osjećaja. Jedan osjećaj je bio onaj osjećaj kad ti je neugodno, kad vidiš da premijer nešto govori pa ti je neugodno i spuštaš pogled. Onaj drugi osjećaj koji smo imali je bio osjećaj susramlja, kad vidite da se nešto događa pa se osjećate nekako bez obzira što niste odgovorni, ali osjećate taj osjećaj susramlja. Jučer kad sam slušala intervju Laure Kovesi, imala sam osjećaj jada i revolta. Dakle, mi dobro svi znamo kako naši građani doživljavaju pravosuđe, što je puno, puno širi pojam od ovog što sad govorimo. Oni su nezadovoljni stanjem u pravosuđu, nekako ga doživljavaju da je korumpirano, da je loše. EPPO nije osnovala nekakva država iz Afrike ili Azije. EPPO u Hrvatskoj je osnovan zahvaljujući našoj državi. U EPPO u Hrvatskoj ne rade neki uvozni ljudi koji smo uvezli iz nekih drugih država ili neki svemirci, rade dakle, građani Republike Hrvatske, ljudi koji su stekli određene iskustva i određena znanja u Hrvatskoj. Stoga, ovaj odnos našeg premijera prema cijelom EPPO-u zapravo je odnos onog klasičnog zlostavljača u osnovnoj ili srednjoj školi koji zapravo svoje moći zastrašuje. Ali puno jači su razmjeri svega toga zajedno. Sjetimo se one presice koje je premijer Plenković držao sa bivšim glavnim državnim odvjetnikom. Sjetimo se svih onih situacija koje smo imali i imamo legitimno pravo da pitamo da li mi zaista jesmo za trodiobu vlasti. Da li je zaista naše kompletno sudstvo neovisno od naše izvršne vlasti, u konkretnom slučaju od Andreja Plenkovića. I to je onaj bijes, to je onaj revolt. Ja želim živjeti i želim ponuditi svim građankama i građanima Republike Hrvatske da žive u zemlji liberalne demokracije. Želim živjeti u zemlji u kojoj premijer ne zastrašuje dakle, niti EPPO, niti gospođu Kovesi. Želim živjeti u zemlji u kojoj na čelu našeg glavni državni odvjetnik, odnosno na čelu našeg državnog odvjetnika ne dolazi naš dečko koji laže, o kojem cijelo vrijeme imamo u medijima primjera vidjeti i sva ona silna dopisivanja. To je zemlja u kojoj Andrej Plenković jednostavno nema više niti jednog jedinog legitimnog osnova da bude dalje premijer. Ovaj odnos prema gospođi Kovesi, prema EPPO-u je, još jedan ponavljam, onaj klasični primjer kad nemaš argumente, kad nemaš sve u rukama, onda ideš temeljem zastrašivanja. Ali kad uzmete u nazivnik što na kraju dana nas treba interesirati, pa nas na kraju dana treba interesirati zaista što se je desilo u Ministarstvu kulture, kako su potrošeni novci, na što su potrošeni novci za 3D snimke Geodetskog fakulteta. Ono što je do mene, ono što je do vas, do novinara, ono što je do javnosti došlo, je došlo to da je to znatno preplaćeno. To bi trebalo interesirati i resornu ministricu, a trebalo bi interesirati i gospodina Plenkovića, ali bojim se da to njega ne interesira. Hvala lijepo.